nagrade svih koji su primili povelje, godišnje nagrade, kao i u svoje ime. Zahvaljujemo svima koji su predlagali, birali i donijeli konačnu odluku. U nagrade koje dobivamo, mnogi su utkali svoj rad, stoga i njima zahvaljujemo. Svatko od nas na svoj način i u okviru svojih djelatnosti pridonosio je rastu i razvoju županije. Svim nagrađenima zajednička je želja razvoja našeg zavičaja i širenja znanja u kulturnoj, prosvjetnoj, zdravstvenoj, poljoprivrednoj i gospodarskoj djelatnosti na dobrobit naših sugrađana.